Tako je, hvala ti danas na tvojim izvještajima tijekom cijelog dana. Bila je to Petra Fabijanka. Rezime prve večeri Ultra Europe Festivala u Splitu, nezaboravno otvaranje najvećih zvijezda elektronske glazbe pred tisućama mladih, a posla je imala policija i hitna. Tako je, privedeno je 59 osoba, uglavnom zbog zlouporabe ili prometa narkotika, 5 ih je završilo u bolnici i to uglavnom zbog trovanja alkoholom ili drogom. Dragane Terović. Ultra ludilo treslo je noćas park mladeži. Važno je bilo samo dobro se zabaviti, iako neki priznaju da su cijene unutar festivala visoke. Pa nama domaćima je skupo, ali je odlično, ne znam za strance, evo. Njima je vjerojatno malo jeftinije. It's only good vibes. Only good vibes, I would say so too. I mean, we have the beaches, amazing party, and the people are amazing, so how could you complain? Hitna je intervenirala 30 puta, 5 osoba je završilo u bolnici zbog trovanja alkoholom ili drogama. Jedna je partjanerica slomila nos. Policija privela 59 osoba, uglavnom zbog korištenja ili trgovanja narkoticima. U tijeku je kriminalističko istraživanje nad 2 osobe vezano uz kazneno djelo neovlaštene proizvodnje i prometa drogama, dok je jedna osoba kriminalistički obrađena i uz kaznenu prijavu je dovedena policijskom pritvorskom nadzorniku. Nakon cijelonoćnog partijanja neki snagu za nastavak prikupljaju na plažama. The first night was incredible, and I hope that the next 2 nights will be the same. Yes. Because it's an incredible experience that we don't have in Spain, and it's unique. It's a very nice city and very good weather, not too warm, and yeah, party is very good. Čini se zabave nikad dosta pa ni na plaži. Gosti su fantastični, zabavni su, vole plesa, vole razgovarat, fantastični su, stvarno. Split će ugostiti mlade žene, zabave još 2 večeri, a onda se parti prebacuje na otoke. Uprizorenje povijesne bitke Marinaca i Osmanlija upravo kreće u Marini, mjestu u blizini Trogira. Marinska bitka iz 1500